Sve skupa je to bila jedna odlična večer i prekrasna, stvarno. Evo, naprosto je druga godina i meni je stvarno ono u srcu i prekrasno, mislim da trebamo napraviti, dalje nastaviti u ovom smjeru. I još se više angažirati, dakle, i jedan i drugi, KUD i Kljaci i Petrovo polje, izvrsno ste pjevali, stvarno svaka čast. I nastavi dalje našu tradiciju koja je, kao što znate, autohtona i zaštićena je od UNESCO-a. Dakle, jedno jedinstveno pjevanje naše ojkalice. Molim? Fali malo sjedalica, ali dobro, to je zdravo, zdravo je ovako se. Nego šta. Hvala vam još jedan put i vidimo se. Hvala puno. Thank you.